7000 građana u nacionalnom hodu za život. Gošća RTL-a Željka Markić, premijerova supruga, na čelu kolone. Svaka razborita osoba će uvijek birati život nad smrću, a sve ostalo je zabluda i strah. Kontra prosvjed, 500 okupljenih za pravo žene na izbor, dvije djevojke uhićene. Prvi nacionalni hod za život u Zagrebu je podržalo prema policiji oko 7000 ljudi pod motom Za život obitelji Hrvatsku. Predvodila ih je Željka Markić iz udruge U ime obitelji, koja će mi se uskoro i pridružiti u studiju. Prvi put javno istupila je supruga predsjednika vlade Sanja Orešković. Nije prošlo bez incidenta. Kolonu Za život pokušale su zaustaviti djevojke koje su sudjelovale u prosvjedu za pravo žene na izbor. Nisu uspjele, uhićene su i puštene. A u Zagrebu hod za život pratila Amela Čilić. Okupljanje pod nazivom Obrani pravo na izbor pratila je Leona Šiljeg. Amela, 7000 ljudi po policijskim procjenama. Koja je njihova poruka? Ana, poruka koju su poslali je život, odnosno zaštita života od začeća do prirodne smrti. A geslo ovog prvog nacionalnog hoda za život, kakav se već godinama održava u nekim katoličkim zemljama, je Za život, obitelj i Hrvatsku. Očekivalo se da će sudionici, a bilo ih je doista iz raznih molitvenih i ekumenskih zajednica i građanskih inicijativa, zatražiti apsolutnu zabranu pobačaja u Hrvatskoj, no to se nije dogodilo. Povorka je krenula negdje oko 11 sati pod policijskom pratnjom s trga Kralja Tomislava ovdje do trga Bana Jelačića, gdje je održan kratak glazbeni program. A moram reći da dok su sudionici i organizatori doista rado odgovarali o svrsi hoda, ipak nisu odgovorili na optužbe koje su se ovdje mogle čuti, a to je da su pozornicu koja se nalazila ovdje iza mene od grada dobili besplatno. Evo priloga. Kako je dobro 15000 ljudi, odnosno 7 prema policiji, poslalo je iz Zagreba jednu poruku. Da smo mi za život, za obitelj i za Hrvatsku, stvoriti optimizam, potaknuti aktualnu vlast da ulaže naš porez, naš novac u žene, u njihovo zaposlenje, u fleksibilnije radno vrijeme. Pod crvenim, bijelim i plavim balonima Za život su uz građanske inicijative i molitvene zajednice, ali i suprugu premijera Oreškovića, hodali i građani iz cijele Hrvatske, pa i šire. 11. sam dijete. I zar me nije krasno vidjeti? I živio život. Jer iako je lani u Hrvatskoj obavljeno najmanje namjernih pobačaja, tek nešto više od 3000, statistika je porazna. 75% žena se odluči na pobačaj iz nekakvih ekonomskih neprilika ili čak zbog pritiska okoline. Sve bi to, smatraju svi, od političara do njihovih savjetnika, mogla promijeniti samo država. Mislim da država treba biti svjesna koliko je ovo važno pitanje i da učini preventivno što može. Obrazovanje je jako važno. Iako je skup najavljivan i kao povorka za zabranu pobačaja i promjenu važećeg zakona iz 78. godine, kao i uvod u referendum o pobačaju, nitko od organizatora nije se dao isprovocirati. Mi uopće ne govorimo zabrana, mi govorimo za što mi jesmo. Slavimo život danas, jedan prekrasni hod i to je najvažnije. Prvi hrvatski hod za život događa se u vrijeme vladavine konzervativne koalicije. Poruka im je poslana, na redu je politika. Sudionicima hoda za život pridružila se i Sanja Orešković, supruga premijera Tihomira Oreškovića, koja doista vrlo rijetko istupa u javnosti, odnosno otkako je on premijer, ovo je zapravo prvi put da je o nekoj temi, a ovo je doista tema koja je duboko podijelila javnost, izrazila svoj stav. Evo što je rekla. Svakako podržavam ovu predivnu inicijativu, ovom predivnom danu danas, i mislim da svaka razborita osoba će uvijek birati život nad smrću, a sve ostalo je zabluda. No, stavovi su različiti, vidjet ćemo to nešto kasnije, ali ono, u jednom trenutku su se dvije kolone susrele, došlo je do incidenta. Što se zapravo dogodilo? Upravo su ti različiti stavovi doveli do incidenta. Nalazim se na Strossmayerovom trgu, gdje su bili prosvjednici, njih otprilike 500, koji su rekli da žena ima pravo na izbor. 200 metara niže je Trg Kralja Tomislava. Od tu su krenuli prosvjednici pod parolom Hod za život i krenuli su prema Trgu Bana Josipa Jelačića. Ovdje upravo na ovoj zebri došlo je do manjeg incidenta. Dvije prosvjednice stale su ispred ovog prosvjeda i svojim tijelima odlučile zaustaviti prosvjed. Nagurale su se s redarima, onda ih je sve skupa policija privela i zadržala dva sata otprilike u policijskoj postaji. Kako je sve izgledalo, evo pogledajte u prilogu. Nema mi kurace,
Između dva prosvjeda hrabro su stale dvije Dunje, slikarica i glazbenica. Svojim tijelima htjele su zaustaviti kolonu. Potom je krenulo naguravanje s redarima i privođenje. Najprije jedne, a onda i druge Dunje. Nakon dva sata razgovora s policijom i pregleda liječnika, obje su puštene. Ja nisam imala namjeru niti da vrijeđam, niti sam imala namjeru da budem agresivna. Ja sam tamo samo stajala na ulici, htjela pokazati moje lice, lice osobe koja je zapravo više za život nego oni. Na prosvjednom skupu obrani pravo na izbor 500 prosvjednika, a među njima i podrška iz Poljske. Htjela sam pokazati da smo zajedno u ovoj borbi. Niz pobačaja se obavlja u ilegalnoj sferi. Zabranom pobačaja, da se situacija ne bi promijenila. Jedino bi ova brojka legalno obavljenih pobačaja nestala. Podršku ženama dali su i brojni političari i glazbenici. Poručuju, nitko im ne smije oduzeti pravo na izbor, a pobačaj mora biti dostupan svima. Mi smo mala zemlja da bi se dijelili. Podržavam prije svega toleranciju, ljubav i pravo na izbor. Pravo da ljudi jednostavno mogu izabrati što žele, na koji način raditi u ovoj zemlji i na taj način planirati svoju obitelj. Mi idemo, znači, natrag, idemo u kameno doba, šta je ovo? I ove silne ljude koji su doveli neko zna otkud. Pa to je okupacija ovih normalnih, zdravorazumskih ljudi. Iako brojčano puno manji, prosvjednici sa Strossmayerovog trga htjeli su da se gromoglasno čuje samo jedna poruka. Bravo na izbor! Gošća RTL-a danas je Dunja Janković. Odlučili ste stati sami, njih je bilo otprilike 7000. Zašto ste to učinili? Pa prije svega ja sam došla kao građanka Republike Hrvatske na ovaj prosvjed da odbranim temeljna hrvatska ljudska prava, a to su prava na izbor, da sa svojim tijelom radim što ja želim, a ne da mi netko odobrava ili zabranjuje šta da radim. Tako da u nekom momentu osjetila sam potrebu da jednostavno moramo biti vidljiviji, pružiti nekakav malo jači otpor toj novoj ideologiji, te smo stali, nekolicina nas je stala na cestu ispred njih. Pokušavajući na taj način isto tako prebaciti pažnju sa njihovog zbilja mnogoljudnog, dobro organiziranog skupa i na ovu drugu stranu istine cijele priče u Hrvatskoj, a to je da se suprotstavimo njihovom manipuliranju sa izjavama kao da je abortus ubojstvo. Znači, ja sam mišljenja da pravo na život je sve samo ne pravo na život, jer da se zbilja bore za život, oni bi radili takve prosvjede boreći se za prava za radnike, za djecu sa posebnim potrebama. Možda... Evo još samo kratko, u policijskoj postaji bili ste 2 sata, jesu li pale nekakve kaznene prijave? Naravno da nisu, mi nismo napravili apsolutno ništa ilegalno, mi smo stajali na istoj cesti kao i svi drugi, mi imamo na to pravo. Oni su nas odlučili privesti u policijsku postaju, a ne redare od prava na život koji su zbilja bili brutalni. Hvala vam lijepo na ovom razgovoru i još samo za kraj treba dodati da je zapravo sve završilo s ova dva privođenja. Jedan od organizatora prvog nacionalnog hoda za život je udruga U ime obitelji. U studiju dobrodošlicu želim gospođi Željki Markić, dobrodošli. Hvala vam lijepo. Što vi kažete na ovaj incident o kojem smo sad čuli? Pa kažem da je gospođa uspjela radi toga što je evo, vaša televizija, koju inače doživljavamo kao prilično sklonu opcije koja je pokušala zaustaviti ovu povorku, je dobila veću minutažu nego 15.000 ljudi prema procjenama koje smo mi dobili od policije. Koji su mi smo nastavili biti 7, da. Objektivni. Mi isto. U prilogu je spomenuto da je prema vašoj informaciji dobili od policije 15.000, vi ste dobili 7, ali evo, lako je evo, to provjeriti. Evo, ispravit ću ove prosvjednike za koje mislite da ih zagovaramo. Oni cijelo vrijeme govore abortus. Da. Koliko sam čula, u vašoj koloni se danas nije čulo niti jednom abortus, već za život. Ali niste prikazali tu kolonu. Mi gledamo ovdje evo, jedan dugi prilog u kojem vi tumačite sve vezano za one za 300 ljudi koji su se okupili protiv slobodnog, registriranog i dogovorenog hoda za život obitelji Hrvatsku. Tako da, mislim da je to već pozvali u studiju i toliko vam dali na važnosti s obzirom da ste vi ipak, kako kažete, prikupili 15.000 građana Hrvatske iz cijele Hrvatske. Pa da razjasnimo onda. Ali ne iz cijele Hrvatske. Došlo je nekoliko, došli u 10 autobusa. Jako smo sretni da su putovali iz tako velike udaljenosti. Većina ljudi ovdje su iz Zagreba i koristili su svoje pravo da zajedničkom povorkom izraze svoje mišljenje o Hrvatskoj obitelji i o životu. I mislim da je zabrinjavajuće kada mediji ovakvo ponašanje gospođa Drago
mi je da sada izgleda mirnije, izgledala je prilično rastrojeno kad je napadala policajce. Njezin pokušaj da zaustavi kolonu i da stoji kolona u kojoj je bilo 15.000 ljudi smatram potpuno neprihvatljivim, kao i pokušaj nekih medija da to učine simpatičnim. Ja ne vidim tu ništa simpatično. Da razjasnimo onda, ima li žena pravo na izbor? Žena ima pravo na izbor, ima pravo na informirani izbor, kao i svaki drugi čovjek. Ali jedna stvar koja je bila netočno rečena u ovom prilogu više puta je o tome da je pobačaj temeljno ljudsko pravo, nije temeljno ljudsko pravo. Prema tome možemo razgovarati o različitim aspektima. Mislim da je to jako važna tema i da u demokratskom društvu koje Hrvatska postaje, da je jako važno pustiti ljude da izražavaju javno svoje mišljenje. Upravo to i činimo, pa vas zato pitam, kako misle da bi se pitanje pobačaja trebalo riješiti u Hrvatskoj? Mi smo danas organizirali hod kojim smo izrazili podršku za život i u njemu smo jasno izrazili da smatramo da je čovjek najveća vrijednost. Dakle, da hrvatsko društvo treba, svi pričaju da jest, treba učiniti konkretne mjere kako pomoći ženama koje žele imati djecu, da to mogu imati na jedan dostojanstven način. A to znači da danas se žena ne mora brinuti ako kaže svom poslodavcu da je trudna, da on više neće obnoviti ugovor na određeno radno vrijeme. Ili da se počne mijenjati statistika da 20% žena kada kažu da su trudne izgube posao, da ih se 30% nakon porodiljnog vraćaju na slabije plaćeno radno mjesto. Vratit ćemo se konkretnim mjerama. Idemo sada poslušati ovo pitanje. Dosta je uzavralo političku scenu. Idemo vidjeti što kažu političari. Naš je stav liberalan. Uvijek je bio i uvijek će ostati. Za izbor, pa normalno. Evo, to vam se događa danas. Za oni koji ne znaju, policija je privela nekoliko ljudi, jer danas marširaju ljudi glavnim gradom Republike Hrvatske, glavnim gradom slobodne Hrvatske, liberalne i svakakve misli, marširaju ljudi koji žele ukinuti neka od osnovnih ljudskih prava. Naša stranka ima vrlo jasan stav, protivimo se zabrani ukidanja abortusa. Ako pitate mene, ja ne mogu govoriti u ime Mosta, moj osobni stav da je to primarno pravo svake žene. Da ne ispade da nismo objektivni, pitali smo i HDZ, oni danas nisu htjeli o tom pitanju uopće razgovarati. Spomenuli ste da trebaju određene konkretne mjere da bi se žena osjećala sigurno kao majka, kao buduća majka, da će nakon toga moći osigurati egzistenciju svoje obitelji i svoje djeci. Ali kako? Pa evo, ja sam upravo rekla, postoji prva stvar je da prema istraživanjima 75% žena koje se odluče na pobačaj kažu da to rade zbog ekonomskih razloga i zbog pritiska okoline. Mi smatramo da pobačaj koji se radi u takvim uvjetima ne možemo nazvati slobodnim, već treba tim ženama pomoći, podržati ih, osigurati im uvjete da se ne moraju bojati ovoga o čemu sam govorila. Ma naravno, ali treba onda osigurati nekakvu političku volju da se ta... Naravno, Hrvatska nema niti obiteljsku politiku, niti ima populacijsku politiku. Dakle, mi nemamo mjere kojima pomažemo mladim obiteljima da riješe svoje stambeno pitanje, na primjer, usto da država plaća dio kamata za kredite koje diže. Mi nemamo mjere koje omogućuju da se ženama koje žele uskladiti svoju karijeru i svoju obitelj pomogne da to mogu učinkovito činiti fleksibilnim radnim vremenom. A razlog za to je velikim dijelom ovo neznanje. Meni je bilo zanimljivo čuti gospodina Beljaka koji je tu pričao o pobačaju kao o temeljnom ljudskom pravu, što nije, a on je očito se zabunio pa je mislio nije znao da je pravo na privatno vlasništvo temeljno ljudsko pravo kad je provaljivao u automobile. Dobro, pravo na izbor je svakako jedno od osnovnih ljudskih prava. Nije informirani izbor. Mi moramo da bi bili slobodni i koristiti svoje prava, mi moramo znati informacije. Znanost kaže da život počinje u trenutku začeća. O tome ima vrlo jasnu poziciju. Prema tome, mislim da oni koji danas sprečavaju govor o argumentiranu raspravu su oni koji u stvari nas vraćaju neka davna totalitarna vremena. Uz vas je premijerova žena, 21. stoljeće, to svi smo jasni, živimo u demokraciji, svako ima pravo reći što želi stajati iza svojih riječi. Uz vas premijerova supruga, znači li to da ćete imati i veći politički upliv u ono što želite napraviti? Mislim, nama jako nam je drago da je došla supruga premijera Oreškovića. Znamo da je to njen stav, čuli smo ga i on je jako pozitivan i nadam se da će ona se nastaviti zalagati za ono za što se mi zalažemo, za ženu, za obitelj i za Hrvatsku. Gospođo Markić, hvala vam što ste bili gošća RTL-a danas.